Dragi studenti, studentice, djelatnici i naši profesori Hrvatskog katoličkog sveučilišta, s obzirom na ovo neobično vrijeme u kojem se nalazimo, odlučili smo, rektor i drugi kolege i ja, da na ovaj način, iz tjedna u tjedan provodimo zajedno, rekao bih, online advent. Cilj ovoga obraćanja jest upravo da kroz svaki tjedan imamo neku poticajnu misao koja će nas nositi kroz ovo vrijeme došašća kada iščekujemo svoga spasitelja. Naravno da zbog pandemije možemo reći da smo svi suočeni sa onim što je svima nama zajedničko. Ta naša ljudska ranjivost. Dakle, korona je iznjedrila našu zajedničku ljudsku ranjivost. Nitko od nas više nije toliko siguran u sebe, nitko od nas nije toliko moćan da će reći da je izvan svega onoga što se događa. Stoga, hrabro svima vama koji ste u samoizolaciji ili koji ste zaraženi, nosimo vas iz ove naše kapelice svaki dan u molitvi. Ovaj Božić će nam biti drugačiji. Rekao bih, možda će biti izvorni, istinski, da se tako izrazim, jer nas baš suoči s onim što je sam Isus, to zajedno sa Marijom i Josipom, doživio. Doživio je samoizolaciju, doživio je samoću u trenutku kada se rodio. I puno je ljudi koji se nalaze u toj situaciji poput Isusa Krista. Zato kažem, možda nam ovaj Božić će biti bliži, neobičniji, ali izvorniji nego inače. Samo razlika između Isusa i nas danas je u tome što oni kao obitelj su bili zajedno, ali nisu imali koga drugoga. Mi barem imamo jedni druge, odnosno nastojimo imati jedni druge. I kako živjeti ovo vrijeme, jer do Božića treba doći kroz advent, ali kako živjeti ovo adventsko vrijeme? Smatram da je vrlo važno imati na umu Isusov poziv, osobito ono što se čuje na prvoj adventskoj nedjelji. On kaže bdijte, bdijte. Dakle, Isus poziva na bdijenje, na budnost. I usuđujem se reći, s obzirom na kontekst u kojem se nalazimo, da ta budnost se sastoji u jednome, da nastojimo živjeti u miru sa svakim, sa sobom i s Gospodinom. Dakle, mir je pojam koji bih htio istaknuti da nas nekako nosi kroz ovaj tjedan. Jer zbog vanjskih nemira, zbog zdravstvenog nemira s kojim smo okruženi, postoji velika opasnost da sve to utječe na naš duhovni i, rekao bih, psihički mir. I da upadnemo u neke nepoželjene situacije ili stanja. Stoga neka bude mir ona krepost za koju želimo živjeti i koju želimo ostvariti kroz ovaj tjedan, kroz ovaj prvi tjedan adventa. I kako ostvariti taj mir? Isus zapravo u blaženstvima kaže blago mirotvorcima. To znači da postanemo oni koji će ostvariti mir. Naravno, počevši od odnosa s Bogom i postavlja se pitanje što sve mene uznemiruje u mom životu, što me brzo ili pred čime se brzo planem i to me uznemiruje. Drugo, na koji način pobijediti to? Kada postavljamo to pitanje i detektiramo ono zbog čega smo često puta nemirni, onda je to veliki korak za rješenje. Jer kada dođu takvi trenuci napasti, nemira, onda možemo brzo detektirati i brzo se toga kloniti. Drugo, kako donijeti neke dodatne vrijednosti koje će nam pomoći ostvariti mir na poslu, kroz učenje, u svojoj obitelji, da nam, recimo, kolokviji ne uznemiruju previše, da možda razne obveze akademske, društvene, općenite, neke druge obveze ne uznemiruju previše, a velika je opasnost da bez obzira na ovu pandemiju, da opet ovo vrijeme adventa ili božićno vrijeme kasnije bude opet vrijeme utrke, čežnje, trčanje za raznim obvezama. To nam nije potrebno sada. Potrebna nam je sabranost, potreban nam je mir. Evo, takav mir želim da svatko od nas na svoj način ostvaruje kroz ovaj prvi tjedan adventa. I nosimo vas
u našim molitvama svaki dan iz naše kapelice i mogu vam reći zaista od srca, puno nam nedostajete, nedostaje nam normalan način života, djelovanja, evo, izvođenja predmeta, druženja, to nam sve nedostaje, ali ne dopustimo da nam oduzima mir. Bog vas blagoslovi.